Mislim, pitanje koje Dubrovnik vuče kroz protekla desetljeća, a jednako tako i narednom periodu. Mario Tevšić i ja danas ćemo kroz naš program koji se zove Rješenje za grad, ili vrlo konkretno Rješenje za grad, govoriti o vjerojatno dva najvažnija problema u gradu Dubrovniku koja će nastati nakon nestanka pandemije i povratka turizma. A to je stanovanje i hoćemo li se uopće moći liječiti u Dubrovniku, da li ćemo imati dovoljni broj liječnika. Zašto smo danas ovdje? Danas smo ovdje da pokažemo model koji se trebao napraviti u Siltodu u protekle 4 godine. Sve je bilo gotovo, a nije napravljeno, pa ćemo ići redom. Znači, projekt Solitudo, gdje se mi nalazimo, je počet još 2005. godine. Proveden je arhitektonski javni natječaj, donesen je UPU Solituda. I u ovome projektu iza nas je jedna zgrada koja je grad Dubrovnik, gradsko vijeće grada Dubrovnika dalo vaterpolo klubu Jug za sanaciju dugova, a onda su oni to riješili kroz svoje igrače. Napravljen je projekt u nizu potpuno identične 3 zgrade koje je napravio arhitekt Musović iz Osijeka koji je pobjedio na tome javnom natječaju. Tvrtka Vrtlar je, ovo je zemljište tvrtke Vrtlar, tvrtka Vrtlar je platila projekt. Zato smo dobili lokacijsku, građevinsku dozvolu i plaćeni su svi doprinosi. Znači, negdje 2016. godine 50 stanova spremnih za dodjelu ili za izgradnju je bilo namijenjeno Dubrovčanima. Na Vrtlaru, Vrtlar je na nuli, a da se onda po modelu, pošto smo ovu gradu jug riješili, znači